Aha. Spontanije. Tri godine su prošle od obnove bazena, evo možemo vidjeti da se malo toga promijenilo, bazen i dalje izgleda kao nov. I ove godine smo uložili biti samo da zadržimo postojeće stanje, bilo je nekih 350.000 kuna namijenjeno za ovu namjenu, međutim nekih 170.000 kuna smo potrošili najviše u strojarnicu koja je iznimno stara, nju ćemo morati zamijeniti, s vremenom svake godine malo neke stvari zamjenjujemo, ali vjerojatno ćemo sljedeće godine po planovima kako smo se dogovorili, ona je još uvijek dobra, međutim treba će zamijeniti nakon 20, možda 30 godina, vrijeme da se taj dio riješi, nije to neka značajna ulaganja, ali mislim da je bolje da ju ipak zamenimo i da onda stvarno bazen za okružom celokupnu priču. Vidite sami da je uređeno, da je obnovljeno i ovo drvo, dakle moramo čuvati neke stvari da se doista ne trga. Marko je tu napravio sjajan posao vezano i za pločice, ja ne znam smo uopće imali ove godine sanaciju nešto sjeti. U velikom ništa. Mi smo svake godine, skoro između 70 i 100.000 kuna, svake godine mijenjali pločice. Dakle, evo već skoro dvije godine praktički gotovo da ništa. Tako da, evo, dignuli smo taj jedan nivo održavanja, negdje oko 170.000 kuna je održavanje bilo ove godine, dakle duplo manje nego što smo planirali. To je dobro, to je znak da je ta obnova prije tri godine bila jako dobra i evo, mislim da možemo otvoriti još jednu uspješnu sezonu na ovim našim sve popularnijim bjelovarskim bazenima. Čuli ste u medijima da se povisila cijena ulaznica. Mislim, gledajte, mi smo imali manju cijenu ulaznice od šandrovačkih i od velikodržavačkih bazena. Marko je sam predložio zbog povećanja troškova zbog COVID-a, ćeš taj dio objasniti, više klora i evo, prošlu godinu nismo ništa dirali, poduzeće jedva izvuklo živu glavu, budimo realni, znate sami kako je to funkcioniralo, mi smo imali neku pozemicu malu prema poduzeću, Marko je stvarno štedio, pazio i nije nabio nekakav veliki trošak, ove godine moramo se malo i tu pojačati i jednostavno troškovi su takvi kakvi jesu bili, od države nismo imali nikakvu pomoć, tako da evo, ja mu zahvaljujem na uspješnom vođenju bazena u ovim vrlo izuzetno teškim okolnostima zvanim COVID krizom. Znam da je puno pitanja što će biti s bjelovarskim bazenom kad se konačno naprave i te naše toplice, ništa. Bjelovarski bazen i dalje ostaje. Bjelovar je grad koji si mora priuštiti ovakav standard da ima bazen u samom centru grada. Korenovo je sasvim neka druga priča. A i kad smo kod Korenova, jučer sam imao ponovno još jedan sastav u Ministarstvu turizma. Naš projekt ide željenim tempom. Mi ćemo tu negdje 7. mjesec, 8. mjesec, vidjet ćemo, otprilike smo na nekih 70% projektiranja glavnog projekta. Ja vjerujem da 7. i 8. mjesec možemo imati glavni projekt gotov, 9. i 10. mjesec građevinsku dozvolu. Ono što sad imamo, opet naravno državna administracija uvijek kasni. Jučer najsvježija informacija da se pripremamo za prvi kraj prvog kvartala sljedeće godine za natječaj. Dakle, nije natječaj 6. i 7. mjesec kao što se najavljivalo, zato smo se mi jako žurili. Računali jesmo iskreno na tu kašnju administracije, smo znali da je kod nas uvijek sporo što se tiče države, ali nama paše, dakle, prvi kvartal, nek bude i drugi kvartal sljedeće godine, naš projekt će biti tip-top spreman da bi se mogli javiti, još uvijek se ne zna koji obujam financiranja će biti. Neki spominju 100%, 70%, 50%, vidjet ćemo. U svakom slučaju, naš projekt je po jučerašnjim informacijama koji imamo za sad jedini. Dakle, svi imaju velike želje, ali niko nema gotove projekte, niko nema u ovako visokom stadiju izvedivosti projekt spreman. I ja vjerujem da će ta priča s našim toplicama ići u onom smjeru kako smo mi i najavili da će ići. Do tad, dok se to ne napravi, vjerujem da će mnogobrojni bjelovarčani uživati u svem onome što bjelovarski bazen pruža. Vjerujem da će uživati u jednoj najljepših terasa u gradu za vrijeme ljeta gdje će moći piti kavu. Roditelji koji će doroditi svoju djecu koja će imati ovdje školu prijenja koja kreće već sljedeći tjedan koliko čujem. Prošle godine smo imali rekorde u broju klinaca koji su posjećivali školu plivanja, vjerujem da će i ove godine biti nešto slično. Marko okupi opet stalnu provjerenu ekipu koja će voditi brigu oko svega ovoga, mladi kineziolozi koji su evo već uigrani u tandem ekipe i evo, to je to što se mene tiče, prepustila vidjeti Marko.